I dobrodošli u još jedno rezervno kolo gdje ću pokušati u ovom videu oprati svoj Mercedes 350 GLE Coupe. DE kao diesel electric, odnosno hibrid. Našpricao sam kola sa Magic Wheel Cleanerom i onda sam ih naravno sa četkicom očistio, isprao i nakon toga sa pjenomatom ručnim nanio pjenu za predpranje i nastavio sa kisom čistiti sitne detalje. Nakon toga stavio sam aktivnu pjenu u kantu koju ću kasnije koristiti za ručno pranje. A kupio sam novi pjenomat i još se učim kako dobiti dobru strukturu pjene. Za sada ok, moglo bi i bolje. Nakon kakve takve pjene krenuo sam sa ručnim pranjem, također koristeći Active Foam od Koha. I nakon svakog ručnog pranja slijedi ispiranje. I ovo su neki rezultati. Meni izgleda to sasvim ok. Pošto već imam neke dijelove automobila zaštićene keramičkim premazom, stavio sam ovaj sealant koji dodatno naglašava, odnosno pojačava keramiku koja je prethodno stavljena. I konačno je došao na red da isprobam ovaj ručnik koji navodno jednim potezom briše cijeli auto. A ovo su konačni rezultati, no mislim da bi trebalo ipak imati dva ručnika za obrisati ovu grdosiju od auta. Moj pas Roza je uvijek tu i uvijek je željna igre. I nakon sušenja iskoristio sam ovaj sprej za detaljno čišćenje i micanje svih flekica koje su ostale eventualno od pranja ili od vode. I konačno na red su došla i stakla, koristim Glass Cleaner od Koha naravno i za brisanje stakala koristim uvijek dvije krpe. Ja moram ići. Ne. I tako žena je došla i uzela mi auto, nisam uspio auto oprati do kraja. Do sljedećeg gledanja, živjeli!